U cijeloj priči posebno je tragičan dojam da promatramo otprilike šesti nastavak mučnog filma iz 90-ih. Pritom se Cetinje sa svojih 14.000 stanovnika smješteno duboko u Balkanu ne dojma kao agresivna, isključiva nacionalistička sredina, već kao otvoreni grad u kojem se različitosti poštuju, bez obzira na tešku prošlost i zapaljivi temperament. Otac mi je Italijan, majka Crnogorka. 1941. je bio kao okupator ovdje, kao što su sad i Srbi okupatori ovdje. I tako ti je to. I prihvatili su ga iako je bio okupator ili? Jes, poslije je već zao crvenu mašnu, bio je komunista i tako. Mislim da se ovdje građanski koncept stvorio zato što je ovo uvijek bila tolerantna sredina. Mi smo poslije ratova Turcima dodjeljivali medalju za hrabrost. Bio je neprijatelj, ali je bio junak. Cetinje kao da ima nešto od one antičke Atene. Dovoljno se dva put okrenuti oko sebe da nađeš sugovornika spremnog na filozofiju. Svako malo prođe neki umjetnik, zanatlija ili ozbiljan znanstvenik. Dragan Hajduković je fizičar koji je 25 godina surađivao sa švicarskim CERN-om. Vjerujte vi meni da Cetinjani nisu ništa manje tolerantni od Švajcaraca. Ama baš ništa manje. Čak i recimo homoseksualnost se ovdje jednako tolerira? A to već ne bih mogao reći. Znači, ali nema napada na njih. Ovdje se mnogi do danas stide zbog sudjelovanja Crne Gore u politikama Slobodana Miloševića i među ostalim u agresiji na Dubrovnik. Ističu tadašnji prosvjed Cetinjana uz glasovitu pjesmu za koju se u Hrvatskoj tada nije znalo, ali je, zahvaljujući internetu, izronjena iz magli zaborava i cenzura. Četništvo u ovom kraju nije dobro došlo. U Cetinju, a i drugdje u Crnoj Gori, nekoliko smo puta naišli na simbole NOB-a, jugoslavenske zastave, a na posljedku i spomenik vođi te borbe i te Jugoslavije, podignut prije 3 godine na središnjem bulevaru u Podgorici, koji mnogi još uvijek i privatno i u eteru zovu Titograd. Ne smijemo zaboraviti da je Crna Gora dala nesrazmjerno veliki broj partizana i narodnih heroja i za to je bila nagrađena obnovom svojeg nekog vida samostalnosti unutar SFRJ nakon onog što smo imali kao ukidanje 1918. godine. I antifašizam se tako prirodno nametnuo kao evolutivni razvoj multinacionalne tolerancije na kojima se zasniva crnogorsko društvo i ne iznenađuje zašto je danas najveći dio nasljeđa SFRJ u Crnoj Gori sačuvan. Od 1948. do danas u Crnoj Gori je bilo 8 popisa stanovništva. Na prvom se 91% izjasnilo kao Crnogorci, a 2% kao Srbi. Kroz desetljeća broj deklariranih Srba je oscilirao da bi se nakon raspada Jugoslavije naglo povećao. 2003. se čak 32% popisanih izjasnilo kao Srbi, a tek 43% kao Crnogorci. Odvajanjem od Srbije ponovno je poraslo crnogorsko opredjeljenje. Prosrpska stranka sadašnje vlade, Demokratski front, ne priznaje međutim ni jedan od dosadašnjih popisa.